Pokazat ćemo još jedan način cijepljenja. Cijepljenje radimo jer je to jedan vegetativni način razmnožavanja gdje mi zapravo umnažamo biljke istog genotipa i onda znamo što ćemo dobiti. Kod razmnožavanja sjemenom došlo je do miješanja očinskih i majčinskih gena i zapravo nikad ne znamo što ćemo dobiti. Da li ćemo dobiti isto nećemo, nego da li ćemo dobiti bolju ili lošiju nekakvu karakteristiku. Zato nam je nekako ovaj dio vegetativno razmnožavanje poželjno. A kada ga ne možemo neku voćku uzgajati na vlastitom korijenu iz bilo kojeg razloga, najčešće je to prilagodljivost tlu i okolišnim uvjetima, onda se cijepi na podlogu koja može rasti u takvim uvjetima i na taj način nam zapravo omogućava i da naša voćka raste u tim drugim uvjetima. Jedan od zgodnih i jednostavnih načina cijepljenja je zapravo cijepljenje na omegu, gdje mi možemo dosta jednostavno sada u skoro svakoj poljoapoteci se mogu kupiti ovakve ili slične škare na omegu ili V spoj ili na U, znači koje imaju već oštricu na sebi napravljenu i kako odrežemo s njima podlogu, tako odrežemo i plemku i poslije ih spojimo kao puzzle. Taj način cijepljenja se provodi, kako mi to kažemo, iz ruke, odnosno ne kada je voćka kad je podloga posađena na stalno mjesto, nego lijepo zapravo za stolom imamo podlogu koja ima lijepi već razvijeni korijen, imamo plemke i ono što je bitno kod ovog načina cijepljenja da su nam podloga i plemka jednake debljine. Može biti neke manje razlike, plemka može biti nešto tanja, ali ne previše, zato jer zapravo vidjet ćete sada kada mi režemo, spajamo ih kao pazliće i oni se moraju savršeno uklapati. Zato je bitno odabrati i podlogu i plemku i mjesto na kojem ćemo mi to cijepiti. Uvijek se u tom slučaju sada ne prenosimo samo jedan pup, prenosimo dio grančice i to obično sa 2 do 3 pupa, jer ne znamo da li nam je možda jedan pup abortirao, odnosno smrzao ili nešto, pa onda da imamo rezervu u druga 2 pupa. Evo ga, ja ću uzeti tu gornji dio ove plemke i gledam, uspoređujem, tu mi je otprilike ova debljina, znači tu na ovom mjestu trebam rezati podlogu i na tom mjestu ću spajati. Bitno je dobro centrirati nož, odnosno rez. Evo, ovako to izgleda. I isto tako onda ćemo sada na podlozi, samo ovaj mi nije baš dobro centriran, pa ću probati ga bolje namjestiti tu. Ovo je već bolje. Ono što je zgodno što sa ovim škarama možete uvijek ponoviti, ako ovako malo krivo odrežete, uvijek se može to složiti. Evo ga, imamo plemku i zapravo samo spojimo jednu do druge. Vidite kako se one gotovo savršeno poklapaju. Naravno, sada je bitno isto tako ovo dobro zavezati. S obzirom na spoj, tu je zgodno koristiti ovakvu ovu traku za cijepljenje, koja je zapravo malo elastična, odnosno rastezljiva je, ali se neće vratiti, a dobro prijanja i isto tako dobro dihta, da nema zraka. A s druge strane, kako će rast, zašto mora biti elastični povez? Zato što kako će voćka rast i to mjesto cijepa, da se može, pa će se zadebljavati, da zapravo nemamo to takozvano usko grlo, odnosno da nam ne bi tu bilo pritisnuto. Ovo treba dobro isto tako onda učvrstiti. Ponekad se te trake mogu same za sebe lijepe, ako ne onda ih treba isto kao i gumicu malo ovako napraviti jedan vuzao. Sada tu imamo 1, 2, 3 pupa. Isto tako dobro je tu gore zapravo ovaj rez premazati sa voćarskim voskom kako bi spriječili isušivanje plemke dok još nema uspostavljen ovaj
provodne snopove i vodu iz plemke, iz podloge. Sada ovo možemo stavljati na takozvano kalusiranje, odnosno stvaranje novog tkiva, ovog spojnog tkiva između podloge i plemke. Možemo staviti na stalno mjesto gdje ćemo to onda dovoljno redovito zalijevati, ili možemo staviti u nekakav vlažni pijesak, vlažnu piljevinu, i onda isto tako se može, ako ide u pijesak ili piljevinu, najčešće u vlažnu piljevinu, može ići dovoljno duboko, odnosno da prekrijemo tu i mjesto cijepa kako bi se onda tu zadržala, odnosno bila ujednačena temperatura. Opet je to temperatura od 20 do 22 stupnja. Naravno, to ne treba tako biti cijelu sezonu, nego svega nekakva 2-3 tjedna. Nakon toga izvadimo van, normalno posadimo na dubinu na kojoj je bilo i prije i mi imamo našu novu voćku.